domaći nogomet sam počeo igrati sa svojih 7 godina, zajedno sa svoja dva starija brata. Prošao sam cijelu Dinamo omladinsku školu, poslije Dinamo odlazim na dvogodišnju posudbu u Sesvete, nakon Sesveta nastavljam u nogometnom klubu u Istri, poslije Istre provodim 2 godine u Sloveniji, u NK Rudaru i evo sad sam u Tobizu. Moj idol nogometni je Luka Modrić, igrač Real Madrida. Zašto Luka Modrić? Zato što je odličan tehničar i odličan dribler i pokretač svih akcija momčadi. Na dosadašnjim igrama u Tobizu sam zadovoljan i nadam se i vjerujem da ću u sljedećim utakmicama pokazati još više. Zahvaljujem se svim navijačima što su glasali za mene i idemo svi zajedno u nove pobjede. Merci beaucoup.